naš biskup Matko Zrnić. Ovo je završni čin njegove pastoralne vizitacije u našoj župi, gdje on poznaje našu župu sa svim njezinim problemima, ali s njezinim perspektivama. Ova molitva će biti ova sveta misa prikazana za cijelu našu župu, zato se svi zajedno ujedinimo u molitvi za ovu zajednicu, za cijelu našu crkvu. Oče biskupe, započeti svetu službu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Ovih dana sam susretao različite skupine vjernika. Drago je da sada na ovom istom slavlju mogu taj susret proširiti na cijelu krupnu zajednicu ili većinu krupne zajednice koja se ovdje okuplja u ovoj crkvi na nedjeljnom euharistijskom slavlju. Da bismo dostojno njemu sudjelovali, ispitajmo malo sebe, svoj život, svoja ponašanja, pokajmo se za ono što nije dobro i molimo Boga uz obećanje da ćemo se truditi i biti bolji da nam prosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da sam griješio mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vlastodjevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u vječnu vječnu. Amen. i udijeli mir našem vremenu, po Gospodinu našemu Isusu Hristu.
Isus, Sinu Tvome, Hristu, živi kraljuje, vidiš Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Molim vas, svi s vrata, koji se nadmijeti, da mogu ljudi ući. Čitanje prve knjige o Samuelu. U one dane Samuel je spavao u svetištu Gospodnju, ondje gdje je bio kovčeg Božji. Tada Gospodin zovnu Samuela. On odgovori, evo me, i otrča Eliju i reče, evo me, ti si me zvao. A Eli reče, ja te nisam zvao, vrati se i spavaj. On ode i leže. I Gospodin opet zovnu Samuela. Samuel usta, ode k Eliju i reče, evo me, zvao si me. A Eli govori, ja te nisam zvao, sine moj, vrati se i spavaj. Samuel još nije poznavao Gospodina, jer mu ne bijaše objavljena riječ Gospodnja. I Gospodin zovnu Samuela po treći put. On usta, ode k Eliju i reče, evo me, zvao si me. Sada Eli razumije da je Gospodin zvao dječaka. Zato reče Samuelu, idi i lezi. Ako te zovne, ti reci, govori Gospodine, sluga tvoj sluša. Samuel ode i leže na svoje mjesto. I dođe Gospodin i stade i zove kao prije, Samuele, Samuele. A Samuel govori, sluga tvoj sluša. Samuel je rastao, a Gospodin je bio s njim i nije pustio da i jedna od njegovih riječi padne na zemlju. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodina uzdanjem silni i on se k meni prignu i usliša vapaj moj. Usta mi stavi pjesmu novu, slavo tvoj Bogu našemu. Evo dolazim, Gospodine, vrši ti volju tvoju. Nisu ti mili žrtveni prinosi, nego si mi uši otvorio. Paljenice ni okajnica ne tražiš, tada rekoh, evo dolazim. Evo dolazim, Gospodine, vrši ti volju tvoju. U svitku knjige piše za mene, milije mi je Bože moj, vrši ti volju tvoju. Zakon tvoj duboko ja u srcu nosim. Evo dolazim, Gospodine, vrši ti volju tvoju. Tvoju ću pravdu navještati u velikom zboru i usta svojih zatvoriti neću. O Gospodine, sve ti je znano. Evo dolazim, Gospodine, vrši ti volju tvoju. Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla
braćo, ne tijelom bludnosti, nego Gospodinu i Gospodin tijelu. Ta Bog koji je Gospodina uskrisio i nas će uskrisiti snagom svojom. Ne znate li da su tijela vaša udovi Hristovi? Ako prione od Gospodina, jedan je. Bježite od bludnosti. Svaki grijeh koji čovjek učini izvan tijela je, a bludnik griješi protiv svoga tijela. Ili zar ne znate? Tijelo vaše hram je Duha Svetoga koji je u vama, koga imate od Boga, te niste svoji. Jer kupljeni ste otkupninom. Proslavite dakle Boga u tijelu svojemu. Riječ Gospodnja. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme stajaše Ivan s dvojicom svojih učenika. Ugleda Isusa koji onda prolazi i reče: Evo je aganca Božijega. Te njegove riječi čuše na dva njegova učenika, a pođoše za Isusom. Isus se obazve i vidjete za njih upitali: što tražite? On im rekoše: Rabi, što znači učitelju, gdje stanuješ? A reče im: dođite i vidjet ćete. Pođoše dakle, vidješe gdje stanuje i ostadoše kod njega onaj dan. Bila je otprilike 10 ura. Jedan od dvojice koji su čuvši Ivana pošli za Isusom, bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. On najprije nađe svoga brata Šimuna, te će mu: našli su Mesiju, što znači Krist pomazanik. Dovede ga k Isusu, a Isus ga pogleda i reče: ti si Šimun, sin Ivanov, zvačeš se Kefas, što znači Petar Stijena. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braći i sestre, drago mi je da sam ovih dana bio s vama, s vašom grupnom zajednicom, što sam se na intenzivniji način družio s vašim župnikom Josipom i Dragom, županom
župnim vikarom, kojima zahvaljujem za njihov trud oko ove zajednice, kao što sada u ovom trenutku želim izraziti svoju zahvalnost svima vama koji na osobit način se trudite unijeti sebe i svoj doprinos životu ove župne zajednice, bilo kroz vjerovanje, kroz sudjelovanje u različitim zajednicama unutar župne zajednice, kroz sudjelovanje u pastoralnom ekonomskom vijeću župne zajednice, ali i kroz sudjelovanje u brastvima. Naravno, zahvalnost i svima onima koji služe ovdje u oltaru, bilo čišćenju ovog prostora, bilo je od danas i svake nedjelje kroz ministriranje. Volio bih da ima malo više ministranata, ali malo su vada okolnosti, činjeni se da nema škole, a i dužno vrijeme uzrok tome da je i ministranata na broj, a oni kao i svi drugi ukrašavaju liturgijsko slavlje i čine ga ljepšim, kao što ga evo činite i vi s ovako popunjenom crkvom kojoj se kao župna zajednica okupljate. Pa ja se nadam da vi osjećate ljepotu toga kada ima i da ćete se truditi i sljedećih nedjelja da vas bude. Kao i svake nedjelje, Bog nam kroz svoju riječ želi uvijek ponovno poslati određene poruke, tako to čini i u današnjim liturgijskim čitanjima. Ja ću pokušati, evo kao što župni i župni vikar pokušavaju svake nedjelje iznijeti nekoliko poruka za koje smatram da su važne, a evo pokušat ću kroz te poruke progovoriti malo i o nekim usmjerenjima koja smatram da bi bilo važno da kao biskup pošaljem i uz ovaj pastirski pohod vašoj župnoj zajednici. Počet ću od ovog evanđelskog ulomka u kojemu evanđelist Ivan, da bi svojim čitateljima približio tajstvo Isusove osobe, koristi određeno ime za Isusa. To ime je Jaganac Božji. Inače, cijelo prvo poglavlje Ivanovog evanđelja za Isusa koristi 13 različitih imena i naslova. S tim želim poslati određenu poruku o Isusu. Evo tako i s ovim nazivom kojim je Isus danas predstavljen od Ivana Krstitelja ovoj dvojici učenika. Evo Jaganca Božjega, Jaganac Božji. Kaže evanđelist da su oni, inače taj naziv pripada starozavjetnoj tradiciji koji vidi evo Isusa onim jeremijnim krotkim janjetom kojeg vode na klanje, što će se na kraju evanđelju i dogoditi, ali također i tu je govori o sluzi Jakvinu, koji je također janje koje odvedoše na klanje, dakle on ima usredno značenje. Svakako, očito je da Ivanovi učenici razume značenje tog naziva, jer kako evanđelist da su odmah nakon što su čuli taj naziv krenuli za Isusom, koji je vidio, pitao što onda ih pozvao da postanu njegovi učenici. Nakon toga se širi taj krug Isusovih učenika jer i oni dovode, evo već u današnjem evanđelju, drugog učenika, a nakon toga će bude učenike Isusa. Zapisa Ivanovog evanđelja i prvu crkvu, ali i cijelu biblijsku tradiciju, ime nije tek ime u smislu razlikovanja između jedne i druge osobe, nego svako ime u sebi ima određenu poruku. Tako je i s Isusovim imenima, koja su zapravo novozavjetna kristologija, nauka o Isusu kao Kristu, kao Mesiji, kao Sinu Božjemu, tim se imenima želi izraziti bit Isusove osobe i bit njegovog poslanja. Zato je on,
Evo ja ću samo iskoristiti onih 13 naziva koje Ivan u svom evanđelju koristi već u prvom poglavlju, istovremeno Isus iz Nazareta, sin Josipovi Mariji, riječ, to smo čitali na Božić, odnosno svjetlo također smo čitali na Božić, i Aganac Božji, kako smo čuli danas, on je učitelj, on je Krist, i tako dalje, i tako dalje. Evo i sam Isus je odrastao u ovoj tradiciji, zato on u današnjem evanđelju također nadjeva imena, daje ime onom učeniku kojeg su ova dvojica doveli k njemu, koji se zove Šimun, a Isus mu kaže, ne, od danas se više nećeš zvati Šimun, nego ti si Kefa, što znači Petar stijena. Dakle, Isus mu nadjeva ime. Zašto daje Petru ime? Zato što i on ide tom logikom da ime ima svoje značenje. Značenje tog Petrovog imena ili Šimunovog imena, novog imena koje je dobio Petar, označava poslanje, kako je to izraženo i u više evanđelskih tekstova. To poslanje je biti stijena na kojoj je izgrađena crkva i biti stijena onaj koji će svoju braću i sestre utvrditi u vjeri. Tu je ulogu Petar vršio i izvršio. Na tu ulogu danas vrši Petar naših dana, Pavao Franjo, koji je evo također stijena, Petar, Kefa, na kojoj stoji crkva i koji i daje usmjerenja i učvršćuje nas, njegove sinove i kćeri, istovremeno i braću i sestre. Htio bih s ovog prijeći na nas, kao što je u Isusovom slučaju i u Petrovom slučaju važno ime, tako i u našem slučaju važno ime. Bog nas poznaje po imenu, on na jedan odrednik sprovoda govori da je naše ime upisano u dlan Božje ruke. Bog nas poznaje po imenu. Mi smo to ime dobili na krštenju. Bog nas i poziva po imenu, kao što evo sad se susrećemo s još jednim imenom. Bog po imenu pozvao i Samuela u prvom čitanju, čiji poziv može poslužiti kao ogledni poziv svakog Božjeg poziva. I onog duhovnog, ali onog koji imate i vi, kao očevi, majke, muževi, žene u vašoj svakodnevici. No kako Bog zove? Prema ovom primjeru koji nam daje Samuelov poziv. Bog svakoga zove služeći se posrednicima i tumačima poziva. U Samuelovom slučaju to je bio svećenik Eli. Bog zove, Samuel ne razumije. Eli je taj koji mu objašnjava, kad sljedeći put te pozove, to te Bog zove, ti reci, evo, slušam Gospodine, sluga tvoj sluša. U slučaju prve dvojice Isusovih učenika također postoji posrednik. Ko je to? Prema ovom evanđelju to je bio Ivan Krstitelj koji im kaže, evo jaganjca Božjeg. I ta dva učenika krenuše za Isusom. U slučaju Šimuna kojeg je Isus nazvao Petar, to je bio njegov brat Andrija, kaže mu, susreli smo onoga koji je Mesija, Krist. I u našem slučaju Bog je poslao nekoga. Ko je to? Možda je to neka ljudska osoba. Možda je to kao u Marijinom slučaju, da se vratimo na zaštitnicu vaše župne zajednice, anđeo. U svakom slučaju, za nas kršćane, to je u sve druge posrednike i još netko. Taj netko je Duh Sveti, koji u nama, kako nam poručuje Sveti Pavao u prvoj poslanici Korinčanima, dajući nam još jedno ime, djeluje, a taj netko je Duh Sveti, kaže ovom ulogu koji smo danas čuli, Sveti Pavao, da smo mi hramovi Duha Svetog. Evo, još jedno ime koje imamo osim onog imena po kojem se svatko od nas razlikuje, jest da smo hramovi Duha Svetog. I upravo taj Duh Sveti koji u nama djeluje, nam omogućuje da mi možemo čuti Božji poziv, da
da možemo imati posrednike tog Božjeg poziva i tumače, ali i da sami nakon toga možemo i trebamo postati posrednici tog Božjeg poziva za druge. I evo upravo u tom svijetu želim promatrati vašu župnu zajednicu, koja ima zadaću, kao svaka druga župna zajednica, kao crkva općenito, biti hram Duha Svetoga, kao zajednica vjernika i posrednik Božjeg poziva, a to je njezin poziv, do svih članova konkretne župne zajednice. Kako je moguće da se to dogodi? Tako da svatko unutar te župne zajednice izvrši svoj dio poslanja, da se najprije on sam odazove na onaj poziv koji mu je Bog uputio i postane svojim djelovanjem posrednik tog poziva drugima. I to je zapravo onaj način na koji funkcionira svaka župna zajednica u kojoj župnik i župni vikar sa svoje strane su oni koji su dobili poziv i koji svojim djelovanjem unutar ove župne zajednice posreduju taj poziv. Ali oni to nisu sami, nego ste to i svi vi, vjerujući unutar župne zajednice na različitim razinama i kroz župne strukture, kroz pastoralno i ekonomsko vijeće, kroz bratstva, kroz zbor, kroz čitače, kroz ministrante, kroz Franku, kroz treći Franjevački red, ali i na drugim razinama. Osobito želim izraziti važnost obiteljske razine i obitelji, svake vaše obitelji, kao mjesta u kojemu će se, kao i ovom Samuelovom slučaju, čuti Božji poziv. On se može čuti ako se čita Sveto pismo, ako se voli, ako se kršćanski odgaja vlastitu djecu. Ali tumačiti taj poziv i posredovati ga jedni drugima, i muž ženi i žena mužu, i njih dvoje kao roditelji djeci, ali djeca na svoj način i sa svojim doprinosom svojim roditeljima. I onda opet sve to ugrađivati u veću zajednicu crkve. Kad smo već na ovom dijelu, htio bih još jedno ime koje mi imamo spomenuti. Za spomenuti to ime poslužit ću se jednim govorom koji je održao jedan svetac, govoreći o svom odnosu s jednim drugim svetcem. Taj njihov blagdana riječ je o svetom Grguru Nazijanskom, jednom istočnom starom svecu iz prvih vremena crkve, u odnosu sa drugim velikim svecem istoka, svetim Bazilijem Velikim. Mi ih slavimo 2. siječnja i onda je u časoplovu izdvojen taj govor koji završava ovim riječima. Kaže sveti Grgur Nazijanski, govoreći o svom odnosu sa svetim Bazilijem: i kako svi imaju neki nadimak, bilo da su im ga dali roditelji ili su ga sami sebi nadjeli, već prema svojim životnim sklonostima, nama je bila čast i veliko ime biti i zvati se kršćanima. Evo još jednog imena. Biti i zvati se kršćanima. Njima je to bila čast. Je li nama ili vama, pripadnicima ove konkretne župne zajednice u Rožatu, još uvijek čast biti i zvati se kršćanima, biti i zvati se katolicima? O čemu to ovisi? To ovisi o tom koliko smo otvorenosti Duhu Svetome, svjesni vlastitog životnog poziva i poslanja, i koliko smo radosnim življenjem tog vlastitog poziva i poslanja unutar ove župne zajednice postali sposobni biti tumači i posrednici tog poziva drugima. O tom ovisi i jesmo li mi danas doista ponosni s tim što jesmo, što se
zovemo kršćani i katolici ili nismo. No o tom još više ovisi to hoće li sutra vaša djeca, vaši sinovi i kćeri, vaše unuke i unuke biti ponosni što se zovu Jesu kršćani. Ako bismo ostali samo na ovom tradicionalnom pristupu vjeri, ja se bojim da nećemo sutra moći ustvrditi da se ponosimo s tim što jesmo kršćani i katolici. Već danas se zbog različitih utjecaja javljaju i drugčiji osjećaj, i osjećaj stida, i osjećaj nesigurnosti. Želimo li to promijeniti? Nemojmo pokušavati mijenjati druge. Promijenimo sebe. Kad sebe promijenimo, uspjećemo promijeniti druge. I nemojmo samo od drugih očekivati da oni nešto naprave. Nego pokušajmo svatko od nas na svom mjestu svojom uključenosti u život zajednice kao što je župna zajednica, ali svojim angažmanom unutar vlastite obiteljske zajednice učiniti ono što možemo. I sve će biti bolje. I vidjet ćemo da ćemo imati razloga za biti ponosni kao što su bili sveti Bazilije Veliki i sveti Grgo Nazijanski, što jesmo i što se zovemo kršćani. No još je nešto potrebno, da bi mogli biti ponosni s tim što jesmo i govorimo da jesmo. Potrebno je dodatno upoznati svoju vjeru. Znati što vjeruje. Zato je važna pouka. I ona unutar one redovite kateheze za sakramente, ali i ona koja će biti između tih različitih sakramentarnih kateheza. Zato je jedan od poticaja koji sam ovih dana dao i smatram da je on važan, poticaj da se uključite u katehezu svi vi na različitim razinama kako biste bolje upoznali svoju vjeru. I upoznajući bolje svoju vjeru, shvatili da je ona u pluralnom društvu u kojemu živimo doista vrijedan izbor, kojemu je vrijedno, naravno s pomoć onoga Duha Svetoga, kojemu smo hramovi, staviti sebe i svoj život u svrhu tog poziva i tog poslanja. Pa evo, stavljamo da će i ovaj pastoralni pohod ovoj župnoj zajednici biti poticaj u tome da se bolje upoznamo svojom vjerom, da se uključimo u život ove župne zajednice na različite načine, a onda i da kršćani dademo svoj doprinos društvu u kojem živimo, i ja na ovu župnu zajednicu i na sve vas koji ste danas ovdje, a koje vaše, osobito vaše bolesne, koji nisu mogli biti ovdje i vaše obitelji, zazivam kao vaš pastir obilje Božeg blagoslova. Amen. A sada svi zajedno ispovedimo svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jednoga rođenika Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga, pravoga Boga, rođena nestvorena, izuzovitna stvorcem, ovome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utelovio se po Duhu Svetomu, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu,
i uzvršava na nebo svijetih s desne Otcu, i opet će doći u stavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i Duha Svetoga Gospodina životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji je sa Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Bog nas je po svome Sinu pozvao da budemo nasljedovatelji njegova puta, po uznanju u njega uputimo svoje prošle. Pohodi svojom milošću crkvu zajednicu tvojih vjernika, da živeći u svijetu ne bude utopljena u brige svijeta, nego da se po vjernosti prilomljenom daru svetosti očituje svim ljudima kao tvoje boravište, molimo. Molio svim kršćanicima, trudnu za vjernost koji se po nama po Kristu pripadne, da uvijek žive životom koji tebi dostojan. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Presvijetli svojim duhom sve koji traže put spasenja. Daj im prepoznati milost svog pogleda i prigrliti put evanđelja. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Probudi u svima nama odgovornost za vjeru naših ljudi. Daj nam odgovornost za svjedočanski život vjere, kako bismo svojim životom bili drugima znak tvoje prisjede. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Braću i sestre koji su po smrti napustili dom ovozemnog boravka, primi u svoj nebeski dom. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože naš, na početku našeg puta vjere stoji tvoj poziv i tvoj dar spasenja, ali i ljudi koji su nam ga posjedovali. Prijepi nas svojom milošću da te uvijek radosna srca tražimo, te posjedujući taj poziv i drugima, budemo postojani na putu evanđelja o Kristu, Gospodinu našem. Amen. Jedemo djela Hristovo, prinosimo kruh.
Gospodine, daj da ovim tajstvima pristupamo s doličnim poštovanjem, kako se slavi spomen Hristove žrtve, vrši se u nama djelo otkupljenja o Hristu Gospodinu našemu. Gospodi s vama. Gospodine sveti oče svemogući vječni Bože, po Hristu naše Gospodinu, njegovo je divno djelo, što smo po vatrenom tajstvu, od grijeha i jarma smrti pozvani na milost, prosmo izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti Bog narod tebi streče, da posvuda navještamo tvoja silna djela, jer si nas iz tebe pozvao svoje divno svjetlo. Iz toga s anđelima i arkanđelima, prijestolima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojsku, pjesmu tvoje slave pjeva, ove Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uzeka već, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga zaveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
Tvoju smrt, Gospodine, navješamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći da bez ove smrti uskrsnuća Tvoga Sina prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kališ spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Iako te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere tjedno. Spomeni se, Gospodine, crkve sve širom svijeta, usavrši Tvoje, zato spava našim danom, ovdje prisutnim biskupom našim Markom i svećestvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji su šelnani uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nam, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Hristom i u Hristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Zovemo se i jeste djeca Božja i to je zbog imena koje imamo, zato zbog Svetome i možemo govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Drug naš svadašnji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zalaza i milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo stvarna i slobodna grijeha i sigurnosti nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, da li joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljiš u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin bio vas da s vama. I s Duhom Tvojim. Mi se zovemo i braća i sestre, i drugima, i to je naše ime, propudimo braća i sestre, pružite mir i Svjetla,
Nina Gospu Jagačevu.
živimo u bratskoj službi po Kristu Gospodinu našemu. Izvolite sjesti, slijede obavijesti. Hoćete čuti ili vani? Vrte vrata tamo, ali pomaknite se. Danas je 14. siječnja, druga nedelja kroz crkvenu godinu. Blagdani kroz tjedan, utorak Sveti Berak, drugovi prvi franjevački učenici u Maroku. U srijedu je Sveti Antun Pustinjak, osnivač zapadnog redovništva. U subotu su Sveti Fabijan i Sebastijan. Iduće nedelje su Sveti mise ovdje redovito, u 9 u Knežici, u 16 u Dračevu selu. Započinje škola koje se ovi osobito raduju, najmlađi. Jedva čekaju, ali jedva čekaju vjeronauk koji počinje također redovito. Domaće zadaće i ostalo da su spremni. Također započinjemo klanjanjem utorkom za duhovna zvanja, pauza je za božićni dan. Ovog tjedna započinje molitvena osmina za jedinstvo svih kršćana, na tu naknadu smo dužni se uključiti u molitvi. Ženi se Nikša Kreši, sin Nika i Jeve, rođen u Tunoviću s Novim Košice i uzima Ivanu Pavlović, kći Ivana i Marije, rođene Gozdenica iz Brnina, Žuba Roža. Vjenčat će se 12. siječnja, iduće subote ovdje u Rožatu. Neka im je sasrećan. Ovo sveto misao završava pastirski pohod, dakle službeni pohod dubrovačkog našeg biskupa Mate Uzinića, koji je kroz 3 protekla dana boravio s nama i vršio, rekli bismo tako, inventuru naše župe, jedna dubinska analiza koja se svako toliko u crkvi čini. Zadnja je bila za vreme biskupa Želimira Puljića 2002. Dakle, prošlo je već 16 godina. Što zahvaljujem našem biskupu na bratskom susretu i na svemu onome što smo doživjeli sine ove dana, na poticajima koje nam je dao, na dojmovima koje mi sami osobi smo stekli kroz njegovo viđenje, a ti su, ja bi ovako formulirao, kad razmišljam o sebi bez ove analiza, dajem sebi najviše od sebe. A kad vidim ove analize, onda se prepademo koliko još je trebalo učiniti. I koliko još ima pred nama činiti, koliko nedovoljno činiti. Nadam se da ovaj strah je ujedno i neki poticaj da budemo bolji. Evo, još jednom, biskup je vidio sve, uglavnom sve što je važno u našoj župi i nadam se da će donijeti nakon svega vidjeti naše mane i prednosti. Ja se nadam da će donijeti dobre dojmove i da se neće vratiti u svoj biskupski dom ražalošćen. A vama svima koji ste nas primali, sudjelovali, vama svima danas ovdje od srca hvala zajedno s našim pjevačima, ali svima koji, evo, kao što je biskup spomenuo, nosite ovu župu. Vi ste ti zvali. Mi ovdje, Fra Drago i ja, smo samo, mogli bismo reći, sluge beskorisne. Hvala lijepo. Anđeo Gospodina Nijeske Marije, Pravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, Neka mi bude po riječi Tvoje. Pravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja,
i prelila ramena na nama. Ave Mario, milosti puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Blagosloveni Otca nepovećanja Hristovi. Molimo se, Milost Tvoju molimo te, Gospodine, puni duše naše, da priželjim spoznanje rođenje Hrista Sina Boga, pomoći njegovoj križi, slavi su slučaš, privedeni budemo, Tvoj Isus Hristu, Gospodinu našemu. Amen. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. I svjetlo svječna svjetla njima. Amen. Evo ja na kraju još jednom zahvaljujem, bilo mi je lijepo da sam s vama i nosim lijepe dojmove. Hvala za sve prekrasne susrete, hvala za osjećaj prihvaćenosti. Doista sam se osjećao kao vaš među vama. Preporučujem su vaše molitve. Kao što je Papa rekao, moleći ljude na početku pontifikata da ga blagoslove, ja molim vas da blagoslov istovremeno još jednom službeno sada sa pastirskim štabom želim blagosloviti sve vas i cijelu zajednicu. Gospodin s vama I duhom tvojim. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Izbavio vas od svakog nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju da plodni dobrim djelima sretni stignete u život vječni. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga stašao na vas, na cijelu župnu zajednicu i sve članove ove župne zajednice i ovdje i bilo gdje po svijetu i ostao vas.